Nezadovoljni roditelji gradskih Kotareva, Pile, Ploče i Grad uputili su peticiju ravnateljici dječjih vrtića Dubrovnik Franici Lasić. Razlog zatvaranje vrtića tijekom udarnih ljetnih mjeseci. Vrtić Izviđoč ide u obnovu, idemo u obnovu sanitarnih čvorova, to su veliki građevinski radovi i nije u mogućnosti da se oni održavaju, odvijaju, a da djeca budu u objektu. Oni žele da promijenimo odluku da dječji vrtić, da bar jedan dječji vrtić na tom području ostane otvoren. To nismo u mogućnosti zbog toga što je veliki broj djece iz Izviđoča i Pila, mislim veliki, veći broj djece je prijavljen koji ne može stati u dječji vrtić Pile. Lasić kaže kako su se i prije u ljetnim mjesecima vrtići zatvarali, te kako ovakva odluka nije novost. U četvrtom mjestu smo ispitali potrebe roditelja. Prijavilo se 756 roditelja, odnosno djece za sedmi mjesec i 615 roditelja za osmi mjesec. Dva objekta koji mogu zadovoljiti te kapacitete su Parčica i Škatulica i sva djeca će biti u tim vrtićima. Ravnateljica ističe i kako je peticiju do sada potpisalo oko 30 roditelja. Peticiju sam vidjela iz medija i to što mi je poslana slika peticije na kojoj je potpisano 35 roditelja, odnosno 37, neki su ono mama i tata se potpisali, ajmo reći 37 roditelja. Sad morate pitati njih što će dalje s njom. Nije zgrubo i u našem gradu voziti ljeti i u tim urama kad dolaze roditelji po djecu, ali mislim da to nisu neke velike udaljenosti, da bi sad trebalo, to bi predstavljati nekakav veliki problem. Stoga je zatvaranje vrtića i nezadovoljstvo roditelja tijekom sezone samo podsjetnik kako gradu kronično nedostaje vrtićkih mjesta, ali ujedno i alarm za rješavanje problema.